Crnogorska pravoslavna crkva je vječna, a crkva Svetog Ivana Prepodobnog podsjeća nas na dvije decenije iskušenja kroz koja je Crnogorska pravoslavna crkva prolazila, kazao je mitropolit Mihajlo. Koja će svjedočiti o našem postojanju, o tome da smo stvarali i vjerovali u Crnogorsku pravoslavnu crkvu i Crnu Goru. Ona će nadživjeti mnoge generacije i svjedočiti ovim vremenima koja su za našu crkvu krstonosna i pura iskušenja. U ime ukrajinskog patrijarha Filareta osveštenju crkve prisustvovali i sveštenstvo Ukrajinske pravoslavne crkve. Radujemo se zbog današnjeg praznika osveštenja crkve Ivana Prepodobnog. Dobili ste novi hram duhovnosti i mi vam želimo da volite svog vladiku, svoju autokefalnu crkvu i svoju zemlju. Podrška stiže i od porodice Savoja. Viva il Montenegro! Zaslužio Ivan Crnojević jedan od najznamenitijih vladara naše zemlje koji je dijelio sudbinu Crne Gore da mu Crnogorci posvete duhovni hram. Njegov duh je ostao u narodu kao da je vladao juče. Upravo njegov svjetiteljski oreol odolijeva i čuva slobodarsku Crnu Goru, crnogorsku slobodu i državu više od 500 godina uprkos svemu kroz koje što je prolazila i što je snalazila. Nakon osveštenja crkve, litija se uputila ka spomeniku Ivanu Crnojeviću. Gradonačelnik Cetinja Aleksandar Bogdanović kaže da je Ivan Crnojević tvorac i čuvar crnogorskog bića i slobode, utemeljivač novog prijestola vječnog Cetinja kao crnogorskog polazišta i kao crnogorskog ishodišta. Kult Ivana Crnojevića zbog svega toga i danas je prisutan i živ. Njegova su dostignuća potpora crnogorskom identitetu, građenom, epohama, očuvanom uprkos brojnim iskušenjima. Njegovo je djelo i nakon pola milenijuma vodilja koja ne blijedi. A njegov je lik, kojem se i danas klanjamo, uzvišen i prkosan, nezaobilazan među najvećima koji su čuvali i branili Crnu Goru i njenu slobodu. Oj svijetla majska zoro, oj svijetla majska zoro. Obilježavanje ovog za Crnogorsku pravoslavnu crkvu, ali i državu veoma značajnog datuma nastavilo su u biljardi. Ktitor crkve Branko Banjaka Luđerović pozvao je na bratsku ljubav i poštovanje. Osluškujemo glas naših predaka koji nam poručuju da glasno i jasno kažemo danas sa ovoga svetoga skupa onima koji ne čuju i koji ne žele da čuju, da više otvore vrata slobode svim ljudima koji žele da se u bratskoj ljubavi sastaju na ovom i na svakom drugom svetom mjestu u Crnoj Gori i iskreno se pomole Bogu. I Cetinjani pozdravljaju izgradnju crkve Svetog Ivana Prepodobnog. Izgradnja takvog hrama je praktično i obnova crkve crnogorske. Ovo je 601. crnogorska crkva, je 600 crkava već imamo koje su gradili naši djedovi, pradjedovi, šikunđedovi.